Predlog odluke o isplati dividende u iznosu 2 milijarde kuna bi sigurno bila štetna za kompaniju i za INA-u. Očekivali smo od svog strateškog partnera MOL-a da ne korumpira u Hrvatskoj. Očekivali smo od njega da investira u Hrvatsku. Očekivali smo da razvija INA-u. Mi iz mjeseca u mjesec dobijamo od njih prijedlog zatvaranja rafinerija, odgodu investiranja u rafinerije, pokrenute arbitražne postupke. Podsjetit ću, u kolovozu mjesecu je arbitražni sud rekao da bilo koja isplata dividendi ne smije biti na štetu tvrtke, a sada smanjujemo investicijski potencijal tvrtke. I sada u konačnici žele pokupiti novce i otići vjerojatno iz Hrvatske sa novcima koje su bile zadržane i koji su bili investicijski potencijal u INA-i. Možda im je prioritet da zaustave Hrvatsku u pozicioniranju kao zemlja energetske čvorište i energetskog lidera ovog dijela Europe. Kao što vidite, i američki diplomati i potpredsjednik je neki dan spomenuo Hrvatsku u kontekstu da naši potencijali jesu da možemo biti energetsko čvorište ovog dijela Europe, pa možda se iz političkih razloga žele zaustaviti Hrvatsku u vođenju energetske politike. Neće nas zaustaviti. Mi ćemo svoje ciljeve pozicioniranja Hrvatske kao energetskog lidera ovog dijela Europe napraviti, ićemo u nove istraživanje eksploatacije plina i nafte, pozivamo INA-u da sudjeluje u tome, pozivamo MOL da ostavi sredstva u INA-i kako bi INA mogla u to investirati, i napravit ćemo sve projekte s kojima ćemo pomoći, pa i zemljama u okruženju, i Mađarskoj, i Slovačkoj, i Austriji, i Sloveniji, da imaju novi dobavni pravac plina, a sve to će naši građani imati najveći benefit ili će imati najmanju moguću cijenu plina, i neće se događati da u nekom periodu koji je bio iza nas sada, da cijena recimo naftnih derivata su bili na gornjim granicama izdržljivosti, a onda kad smo napravili sastanak ovdje, onda ista ta INA već nakon nekoliko dana smanjila cijene derivata. To je briga o našim građanima, našoj industriji, a ne stvaranju ekstra dobiti koje bi trebali izaći iz zemlje. Protiv toga ćemo se dalje boriti.